Gospodine Habijan, tko to meće i zašto HDZ-u? Ja mislim da je u politici kao i u životu tajming zapravo sve. I mislim da je dobro pogledati kada su sada, vi ste spomenuli jučer, rekao je predsjednik vlade, te ne teme došle na, ako možemo tako reći, dnevni red. Dogodilo se prije nekih desetak dana kada je izašla zadnja anketa koja pokazuje iz mjeseca u mjesec, poglavito ovaj mjesec, da je HDZ uvjerljivo najjača parlamentarna stranka, dakle jača od tri sljedeće oporbene stranke. Zasigurno to izaziva frustraciju i probleme kod oporbe koja očito pokušava na sve moguće načine, onim modusom operandi koji je već viđen zadnjih 2,5 godine koliko sam ja u Hrvatskom saboru, ali očito je puno dulje, jutro otvoriti novine, pogledati što bi moglo biti interesantno i onda to ovdje pred Bašćanskom pločom elaborirati i tražiti neki svoj politički poen. Tko to daje u novine? To morate pitati, to je, mislim, nemoguće u ovom trenutku utvrditi. Dakle, ono što je potpuno jasno po hrvatskim zakonima, dakle, ako se vodi rođeni sudski postupak, kazneni postupak, sve stranke tog postupka, njihovi branitelji, odnosno opunomoćenici, imaju pravo uvida u spis, imaju pravo, dakle, uvida u te dokumente koje se tamo nalaze i naravno da postoji mogućnost da neko te dokumente pošalje dalje u medije. Zašto to rade? Ponavljam, očito postoji frustracija kod oporbe koja je meni razumljiva, ali me žalosti. Dakle, s jedne strane vlada radi svoj posao, ono što treba raditi. Puno je toga napravljeno i prošle godine, nastavlja se, dakle, po svim pitanjima, uspjesi se nižu, naravno da to oporbu smeta, ali ja i dalje očekujem da će pokazati neke konstruktivne prijedloge, nažalost, očito iluzorno, to se ne događa. Gospodine Grmoja, evo i gospodin Habijan ponavlja ono što kaže i predsjednik vlade u kontekstu podmetanja oporba, jeste li toliko očajni zbog tog povijesno niskog rejtinga? Pa da, dakle, morate podmetati HDZ. Ja ne znam koje ankete prate HDZ-ovci, inače sve te rejting agencije koje oni usput najviše plaćaju iz državnog proračuna i preko državnih tvrtki su pokazale prije ovoga pad HDZ-a, a jedina politička opcija koja je rasla u anketama bio je Most. Tako da ne znam kojim anketama se oni bave, ali ovo je toliko ponižavajuće za hrvatske građane, dakle, da kolega Habijan i sam premijer govori o tome da oporba vadi ove teme. A što oni žele reći? Da oporba upravlja Uredom Europskog javnog tužitelja, da oporba upravlja DORH-om. Kako je oporba mogla doći do ovih poruka? Dakle, ove poruke su završile u javnosti, ja ne znam kako i ko je to plasirao, i mi smo na njih kao oporba reagirali, što bi napravila svaka opozicija u bilo kojoj demokratskoj normalnoj zemlji. Da smo ovo prešutjeli, ovakva pogodovanja, namještanja natječaja, poslova u koje je upleten najuži krug premijerovih suradnika, od njegovog glasnogovornika do glavnog tajnika HDZ-a Katičića, do predsjednika Sabora, ja ne znam, to je promaklo javnosti. Predsjednik Sabora se raspituje što se događa u Hrvatskim šumama. Dakle, to je dokaz da on ima itekakav utjecaj na ono što se događa u javnim poduzećima. Ovo je jedna, ja bih rekao, afera od koje se HDZ neće oporaviti. Uzaludim ova opravdanja, ne znam da se oporba bavi njima. Mi smo prije 2 dana predstavili deklaraciju i naš program i ono s čim izlazimo na izbore. Želimo biti konstruktivni, ali ne možemo, dakle, kao opozicija prešutjeti ovakav kriminal, ovakvu korupciju, i uza sve to, oni sve nas, sve građane Hrvatske prave budalama, kažu da njima oporba podmeće. Pa nisam ja pisao Marku Miliću poruke, nisam ja pisao poruke Krunoslava Katičića, nego su ih oni pisali i priznali da su to autentične poruke. Dakle, i sad odjednom mi smo ti koji im podmeću te poruke. Jesu li te poruke autentične ili nisu? To je jedino pitanje. Ako jesu, dakle, vi imate ozbiljnu aferu, dakle, iz koje se ne znate izvući drugačije nego pričati o nekakvim vašim uspjesima. Kojim to uspjesima? Uveli ste euro u jeku najveće krize, građani jedva spajaju kraj s krajem. Pustimo gospodinu Habijanu da odgovori na vaše pitanje, jesu li te poruke autentične. Auto, moraju dizati nenamjenski kredit, vi pričate o nekakvim velebnim uspjesima ove vlade. Dakle, ono što se opet vidi iz ovoga što govori kolega Grmoja, dakle, ponovno govori o nekom kraju vladavine HDZ-a, dakle, to je već viđeno i svaki mjesec to slušamo, reciklirano i pomalo dosadno. Reku, mora naći neku drugu temu. Ono što je također interesantno, što mislim da je bitno i radi javnosti, hrvatske javnosti, dakle, ako pogledamo konstantno, poglavito jučer i od kolega Grmoja i drugih dijela oporbenih zastupnika, zapravo vodi se jedan neviđeni pritisak i pressing na sve pravosudne institucije. Od DORH-a, sada je tu i ured, delegirani ured, dakle, Europskog javnog tužitelja, USKOK-a i tako dalje, to je ono nešto što je po nama apsolutno neprihvatljivo. Dakle, ne možete vi prozivati neovisne i samostalne pravosudne institucije da po nalogu kolege Grmoje, koji to je već poznato i to vidimo na njegovom ponašanju u Nacionalnom vijeću, odnosno Antikorupcijskom vijeću, gdje
on zapravo uzima ulogu istražitelja i tužitelja i suca. Dakle, to u jednoj uređenoj državi, demokratskoj državi gdje je pravosuđe samostalno i neovisno ne bi trebalo proći. Dobro je da javnost ovo vidi, dobro je da vidi što bi ne da Bože bilo da ovakva osoba dođe u poziciju da može voditi bilo koje ministarstvo. Dakle, sigurno ne bi bilo dobro za nikoga ko se ne bi složio s njegovim mišljenjem. Kad se spomenuli pravosudne institucije, vi tvrdite jedno, oporba tvrdi drugo, svako od vas radi svoj posao. Ali šute jedini oni koji bi zapravo mogli reći istinu. Hrvatsko pravosuđe, zašto? Pa ja nemam taj dojam da hrvatsko pravosuđe šuti, niti mislim biti odvjetnik hrvatskog pravosuđa, ponavljam, ono je neovisno i samostalno, ali mislim da svi ovim postupcima koji se vode, dakle, ako baš hoćete, su uključeni, pokrenuti protiv bivših, dakle, visokih dužnosnika HDZ-a, pokazuju nešto suprotno. Dakle, stalno imamo tezu da HDZ ima neke šape na pravosuđu, dakle, a upravo u praksi pokazuje se suprotno. Mi samo govorimo pravosuđe, neka radi svoj posao. A s druge strane, oporba govori nešto drugo. Zašto ona se onda moraju uključivati europski istražitelji? Zato što europski istražitelji po zakonu koji smo upravo na inicijativu vladajuće većine i HDZ u svom Hrvatskom saboru, govorimo dakle, uredu delegiranog europskog javnog tužitelja, ima svoje nadležnosti. To se odnosi dakle, na trošenje sredstava iz EU fondova. Dakle, to je nadležnost europskog javnog delegiranog tužitelja i to on je ono što možda isto tako oporba očito ne vidi, ne želi razumjeti, on je isto tako dio USKOK-a, dakle isto dio pravosudnih institucija Republike Hrvatske. Oni rade svoj posao, dakle oni se uključuju kada smatraju da je potrebno, ali sigurno nije vladajuća većina ili HDZ taj koji će govoriti kada se oni trebaju uključiti. A to je upravo ono što radi oporba i što nije dobro. Ali velim, to govori dovoljno o njima i mislim da hrvatska javnost to prepoznaje. A ove njihova povećanja u granici statističke pogreške to neću niti komentirati. MOST je inicirao dolazak glavne državne odvjetnice u Hrvatski sabor, dobili ste potporu oporbe. Zašto? Pa dakle, želim odgovore na pitanja. Prošli put kada smo je doveli, ispalo je da je glavna državna odvjetnica lagala i na odboru i pred plenarnom sjednicom Hrvatskog sabora jer je rekla da nije bila upoznata s predmetom Žalac, da bi ispalo da je ona taj predmet dobila na svoj stol u veljači 2020. a da je u srpnju 2020. godine imala sastanak na temu tog predmeta. I taj predmet je bio mrtav, ja podsjećam, evo to govori kakve su nam institucije, mrtav, kiselio se u ladicama DORH-a, dok ga nije aktivirao Ured europskog javnog tužitelja. To pokazuje kakve su nam institucije. Ja nisam vršio nikakav pritisak na institucije. Ja tvrdim samo ono što tvrde i profesori iz kaznenog prava, imate danas u medijima, gdje kažu da na temelju ovakvih poruka definitivno DORH treba postupati. Zašto? Zato što je ovo isti slučaj kao što smo imali sa ministrom Aladrovićem, potpredsjednikom vlade Miloševićem, ministrom Horvatom. Dakle, ako su ti ljudi, ako je protiv njih pokrenut kazneni postupak i ako je podignuta optužnica, isto se mora dogoditi i Marku Miliću, Katičiću i ostalima koji su uključeni u ovu priču. Dakle, ako državno odvjetništvo postupa na temelju hrvatskih zakona onako kako je postupalo do sad. Dakle, ja ne govorim što bi trebalo državno odvjetništvo, nego što je državno odvjetništvo radilo do sad. A kada govorimo o tome što će biti kada mi preuzmemo vlast. Institucije će biti slobodne i obračunat će se s korupcijom i s kriminalom. Ne po nalogu MOST-a ili bilo koga, nego će imati potpunu slobodu da istraže bilo koga, neovisno o njegovoj stranačkoj iskaznici, neovisno o njegovom utjecaju u društvu, neovisno o dakle, njegovom položaju. I ovo još želim reći. Dragi građani, kada vam se prodaju ankete, kada vam analitičari tumače na televizijama kako je Andrej Plenković nedodirljiv, sjetite se da su to isti oni, imamo sad slučaj Krešimira Macana kojim je namješten posao u Hrvatskim šumama, da su to isti oni koji preko HDZ-a dobivaju javni novac iz naših poduzeća, iz naših gradova, iz naših općina, iz naših županija, iz naše države. I tako se financiraju i ankete i analitičari i navodno neovisni stručnjaci koji analiziraju Vi ste svjesni što govorite, optužbe teške, zaštićeni ste imunitetom. Optužbe su teške, ali to je činjenica. Dakle, imamo sada i SMS poruke gdje se govori da je Krešimir Macan angažiran od Hrvatskih šuma po nalogu znaš već koga. A znaš već ko je isti onaj kao i AP. Otkud vama te informacije? Pa imamo sada poruke, Viber poruke. Dakle, imamo sada poruke gdje se oni dopisivaju i sve je jasno.
Dakle, Krešimir Macan je uzet od Hrvatskih šuma u postupku jednostavne nabave bez javnog natječaja da bi dobio onda nakon toga također posao preko javnog poziva. Jasno je o čemu se ovdje radi. I da on gasi vatru za Plenkovićevu vladu kad god je to potrebno. Uostalom, bio je i savjetnik Andreja Plenkovića. Još kratko, gospodine Habijan, predsjednik Hrvatskog sabora sjeo je na svoje mjesto predsjedavajući. Da je dobro da javnost vidi o kakvoj opasnoj osobi se zapravo ovdje radi. Dakle, koja nema problem ovdje potpuno javno oklevetati bilo koga, dakle bilo kojeg dužnosnika, bilo kojeg poduzetnika, to je upravo sada napravio, bez jednog, dakle, dokaza, i to je ono što mislim da je dobro da javnost vidi. Ali uzalud im to sve, a kada govore nekim agencijama i ovakvim nekim stvarima, onda to očito vuče neke korijenje od onog Grizlija ili Medvjeda, ili kako se već zvala ona agencija s kojom očito ima vrlo jasan način postupanja, pa očito vuče neke korijenje tamo, kako se to radi. Gospodine Grmoja, opasna ste osoba, ne bi vam se htjela zamjeriti, nemamo više vremena. Ne trebate se vi bojati, ali oni me se očito boje i to je s razlogom. I za njih sam sigurno opasan. Znači ćemo se za tjedan dana opet, vjerovatno isti modus operandi, ali to je već viđeno i već pomalo dosadno. Dobro, ako bude tako, onda se vidimo za tjedan dana. Hvala vam, gospodo.